Dobro, dakle, otvaram 35. sjednicu Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa. Na sjednici su prisutni kolegica Mikina Odlo-Lako, članica Povjerenstva, kolegica Ines Pavlačić, zamjenica predsjednice Povjerenstva, kolegica Ana Polja, članica Povjerenstva, kolega Igor Lukaš zbog bolesti je odsutan. Pored članova Povjerenstva, sjednici je prisutan i tajnik Povjerenstva, kolega Ivan Matić i kolegica Mija Jurinić, glasnogovornica Povjerenstva. Dakle, dobili smo zamolbu da nakon prve točke dnevnog reda napravimo pauzu i odglasamo kako bi mediji mogli dobiti izjave. Tako da, nadam se da nemate ništa protiv da to tako i učinimo. Pa možemo krenuti na prvu točku dnevnog reda, donošenje odluke, nema Igora, a u jednom dijelu nije bilo, pa ćemo na sljedećoj sjednici oba zapisnika, ispričavam se. Prva točka dnevnog reda, donošenje odluke u predmetu 5220/23, obveznik Gordana Grlić Radmana, ministar vanjskih i europskih poslova, izvjestiteljica Ines Pavlačić. Zahvaljujem. Dakle, u odnosu na obveznika Gordana Grlića Radmana, Povjerenstvo je otvorilo predmet po službenoj dužnosti, a vezano za navode koji su proizašli iz novinarskog upita u odnosu na mogući nesklad u imovinskoj kartici. Slijedom toga, provedena je ciljana redovita provjera koja se odnosila na dividende i isplate dobiti primarno od trgovačkog društva Agroprotekta. Po provedenom postupku redovite provjere u odnosu na imenovanog obveznika, Povjerenstvo je dana 30. listopada ove godine odlučilo da su ispunjene pretpostavke za pokretanje postupka vezano za moguću povredu članka 27 u svezi sa člancima 8 i 9 Zakona o sprečavanju sukoba interesa koji je bio na snazi do 25. prosinca 2021. i članka 29 u svezi sa člankom 10, 11 i 12 stavkom 3 Zakona o sprečavanju sukoba interesa koji je na snazi od 25. prosinca 2021. godine. Naime, ovaj postupak je pokrenut 2023. godine, dakle procesno se on vodi po odredbama novog Zakona o sprečavanju sukoba interesa, dok se u odnosu na moguće povrede učinjene 2019. i 2020. materijalno primjenjuje propis, odnosno zakon koji je bio na snazi do 25. prosinca 2021. godine, a na povrede, moguće povrede, dakle vezane za kartice 2021. godine i 2022. godine, primjenjuje se novi zakon o sprečavanju sukoba interesa. Povjerenstvo je tako provelo postupak redovite provjere koji je obuhvaćao imovinske kartice imenovanog obveznika i to od 18. kolovoza 2019. godine povodom stupanja na dužnost, od 20. srpnja 2020. godine povodom ponovnog izbora imenovanja na istu dužnost, dana 31. siječnja 2022. godine kao imovinsku karticu povodom godišnje obveze podnošenja za 2021. godinu i 18. siječnja 2023. kao imovinsku karticu povodom godišnje obveze podnošenja za 2022. godinu. U postupku redovite provjere utvrđeno je da je u svim navedenim imovinskim karticama u dijelu podaci o ostalim prihodima imenovani obveznik naveo da isti ne postoje, odnosno da nisu ostvareni. Međutim, uvidom u informacijski sustav porezne uprave koje povjerenstvo ima na temelju posebnog ovlaštenja, odnosno u izvješće o primicima, porezu na dohodak i prirezu, te doprinosima za obvezna osiguranja, utvrđeno je kako je imenovani obveznik ostvario dohotke od kapitala kako slijedi. U 2019. godini od trgovačkog društva Agroproteinka d.d. u iznosu od 1.968.607,44 kune. Međutim, Agroproteinka nije jedino trgovačko društvo koje je povjerenstvo utvrdilo postupku redovite provjere vezano za dohotke od kapitala, već je utvrđeno da je imenovani obveznik u 2019. godini
i od trgovačkog društva Interpol d.o.o. primio dohodak od kapitala u iznosu od 319.356,58 kuna, te od Zagrebačke banke d.d. u iznosu od 5.800,13 kuna. U 2020. godini, na ime dohodka od kapitala od trgovačkog društva Agroproteinka, znači primljen je iznos od 2.188.656,47 kuna. Potom, od trgovačkog društva Interplod d.o.o. u iznosu od 100.000 kuna, te od OTP banke d.d. u iznosu od 3.806,90 kuna. Nadalje, u 2021. godini od trgovačkog društva Agroproteinka d.d. dohodak od kapitala u iznosu 2.915.052,59 kuna. Potom od trgovačkog društva Interplot d.o.o. iznos 238.337,98 kuna, te od Zagrebačke banke d.d. iznos 1.204,25 kuna. Također, od 2022. godine, na ime dohodka od kapitala od trgovačkog društva Agroproteinka, ostvaren je ukupan iznos od 5.347.517 kuna. Dakle, nastavno na navedeno, dakle, povjerenstvo je donijelo obavijest da su ispunjene pretpostavke za pokretanje postupka, na koju se je obavijest imenovani obveznik očitovao, te u bitnom navodi kako je riječ o nenamjernom propustu pri ispunjavanju imovinske kartice, a koji propust mu se dogodio prvi put. Nadalje, ističe da je riječ o iznosima koji su prijavljeni poreznoj upravi i na koja je plaćen porez, pa je stoga očito da je riječ o nenamjernom previdu glede obveze prijavljivanja navedenih iznosa. Slijedom toga moli da se prilikom stupnja njegove odgovornosti, dakle, uzme u obzir da mu se ovaj nenamjerni propust dogodio prvi put i da je učinio sve da ga ispravi, a ujedno moli da povjerenstvo uzme u obzir i činjenicu da nije propustio predati imovinsku karticu, nego je karticu predanu u roku pogrešno ispunio, što bi trebao biti manji propust od izostanka predaje same kartice. Također, obveznik je 5. listopada 2023. godine podnio imovinsku karticu sa svrhom isprava podataka u kojoj je dopunio prijavljeno stanje kako je trebalo biti do isteka 2022. godine. Slijedom svega navedenog, dakle, nesporno je da je obveznik tijekom 2019. godine primao dohotke od kapitala od trgovačkog društva Agroproteinka d.d. Interplod d.o.o. i Zagrebačke banke d.d. tijekom 2020. godine od trgovačkih društava Agroproteinka, Interplod i OTP banke, što u imovinskim karticama koje se odnose, dakle, na te godine nije prikazao istekom godine u kojoj su nastali, dakle, povodom bitnih promjena. Također je nesporno da u 2021. godini je imao dohotke od kapitala od trgovačkog društva Agroproteinka d.d., Interplod d.o.o. i Zagrebačke banke, a u 2022. godini od trgovačkog društva Agroproteinka d.d., a što nije prikazao u godišnjim imovinskim karticama, dakle, za 2021. i 2022. godinu. Slijedom toga, dakle, nesporno je da je takvim odstupanjem, odnosno neprijavljivanjem u imovinskim karticama u vezano za dohotke od kapitala u 2019. godini, dakle, od trgovačkog društva Agroproteinka u iznosu od 1.968.607,44 kune, od trgovačkog društva Interplod d.o.o. u iznosu od 319.356,58 kuna, te Zagrebačke banke d.d. u iznosu od 5.800,13 kuna, dakle, istekom godine u kojoj su nastali, u 2020. godini
od trgovačkog društva Agroproteinka d.d. u iznosu od 2.188.656,47 kuna, od trgovačkog društva Interpol d.o.o. u iznosu od 100.000 kuna, te od OTP banke u iznosu od 3.806,90 kuna, počinjena povreda članka 27 u svezi sa člancima 8 i 9 Zakona o sprječavanju sukoba interesa, koji je bio na snazi do 25. prosinca 2021. godine. A nadalje, neprijavljivanjem u imovinskim karticama dohotka od kapitala, i to u 2021. godini od trgovačkog društva Agroproteinka d.d. u iznosu od 2.915.052,59 kuna, potom od trgovačkog društva Interplod u iznosu od 238.337,98 kuna, te od Zagrebačke banke d.d. u iznosu od 1.204,25 kuna. Kao godišnjoj imovinskoj kartici za 2021. godinu, koja se podnosi do 31. siječnja 2022. godine, te od, u 2022. godini od trgovačkog društva Agroproteinka d.d. ukupni iznos 5.347.000 u godišnjoj imovinskoj kartici za 2022. godinu, koja se podnosi do 31. siječnja 2023. godine, imenovani obveznik počinio povredu članka 29 u svezi sa člankom 10, 11 i 12 stavkom 3 Zakona o sprječavanju sukoba interesa. Dakle, za povrede koje su učinjene tijekom 2019. i 2020. godine, obvezniku se izriče sankcija iz članka 42 stavka 1 pod stavka 2 Zakona o sprječavanju sukoba interesa, odnosno obustava, isplate dijela neto mjesečne plaće u ukupnom iznosu od 2600 eura, odnosno 19.589,7 kuna, koja će trajati 6 mjeseci, a izvršit će se u 6 jednakih uzastopnih mjesečnih obroka, svaki u pojedinačnom iznosu od 433,33 eura, odnosno 3.264,92 kune. Za povrede učinjene 2021. i 2022. godine temeljem članka 48 stavka 2 točke 2 Zakona o sprječavanju sukoba interesa obvezniku Gordanu Grliću Radmanu izriče se novčana sankcija u iznosu od 2700 eura, odnosno 20.343,15 kuna. Kod visine sankcije, dakle, obvezniku je kao otegotna okolnost uzeto u obzir da niti u jednoj od navedenih imovinskih kartica nije naveo iznose koje je primao kao dohodak od kapitala. Posebice je otegotno što je obvezniku povjerenstvo još 2019. godine dalo mišljenje M137/19 kojim je istaknuto da dužnosnik Gordan Grlić Radman može s osnova vlasništva na dionicama u trgovačkom društvu Agroproteinka d.d. primiti dividendu iz ostvarene dobiti i primati dividendu koju će trgovačko društvo isplaćivati za vrijeme njegova obnašanja dužnosti. Također, tada je ukazano obvezniku da je dužan istekom godine podnijeti povjerenstvu izvješće o imovinskom stanju povodom bitne promjene u kojem će navesti podatke o isplaćenoj dividendi, i to kao primljeni dohodak od kapitala. Slijedom toga, obveznik je morao znati da mora unositi ostvarenu dobit od dividendi, a posebice jer je to sam izričito i pitao. Sukladno članku 6 stavku 1 Zakona o sprječavanju sukoba interesa, obveznici u obnašanju javnih dužnosti moraju postupati časno, pošteno, savjesno, odgovorno i nepristrano, čuvajući vlastitu vjerodostojnost i dostojanstvo povjerene im dužnosti i povjerenje građana. Nadalje, sukladno stavku 4 istog članka, građani imaju pravo biti upoznati s ponašanjem obveznika kao javne osobe, a koje je u vezi s obnašanjem njihove dužnosti.